Mic check. Glavni mikrofon. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Test, 1, 2. Dečki, sve u redu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Test, 1, 2. 1, 2, 3. Dobar dan i dobrodošli. 1, 2. Ok. Budem napravio za glavni mikrofon. 1, 2, 3, dobar dan, dobrodošli, test, 1, 2, 1, 2. Ček. Jo, okej. Okay.
dobar dan i dobrodošli. Test, test, 1, 2, 1, 2, test.
Kraso, kako su ga svi zvali, stigao je u Zagreb s 19 godina. Uzeo je broj 11 i u sljedećih 10 godina izrastao je u jednog od najvećih igrača Dinama svih vremena. Moj otac, zahvaljujući poznanstvu s Hajdukom, želio da ja završim Splitom, a ja kao Šibenčanin nisam htio u nikom slučaju otići do Splita, a to je prvo redu zahvaljujući gospodini Mari Velf, koji je tog presudnog dana, znači kad se sve lomilo, negdje oko pola noći pojavio se na vratima našeg stana, da kako nitko ga nije poznao. On je samo rekao, predstavio se, ja sam tehnički direktor Dinama, bivši igrač Dinama, sve znamo, malo mi želimo da obraćamo se na mocu, da ja kao njegov sin dođem u Dinamo, ja sam bio presretan. Odigrao je 459 utakmica, postigao 90 pogodaka. Nogometnu karijeru nastavio je u Belgiji, u Standardu, pa u francuskom Nancyju. Nakon završetka igranja, bavio se trenerskim poslom, a briljirao je i kao novinar. Kraso je bio čovjek koji je povezivao generacije, uvijek, bez zadrške, vjeran modroj boji i svom Dinamu. Poseban odnos izgradio je s Brankom Zebecom, kojem je bio pomoćnik u Dinamu. Umreli su mi roditelji, brojni prijatelji, ali umrla za Branka. Bilo je nešto najbolnije. Još sasvim nedavno, Krasu sam sretao na terenu Klinčeka u Kuštanovoj. U odličnoj formi, nesebično je prenosio znanja mladim igračima. Odlaze velikani, ostaje uspomene, sjećanje na velike dane i velike ljude. S Bogom, Kraso, počiva u miru. Dame i gospodo, dobar vam dan. Dobrodošli na komemoraciju za Krasnodara Roru. Zvuči pomalo nestvarno. Prije neki dan staje ovdje i opraštao se od Zambija, a danas se mi opraštamo od njega. Molim vas da minutom šutnje iskažemo počast Krasnodaru Rori. Neka mu je vječna slava i hvala. Poštovane obitelji, dragi prijatelji, dragi Dinamovci. Prije puno godina jedan je klinac s Peščenice pobjegao od doma početkom 70-ih i na istoku stajanje gledao svoju prvu utakmicu Dinama. Igrali su protiv Zvezde, Dinamo je pobjedio. I jedini gol zabio je Krasnodar Rora na sjevernom golu. 40. koju godinu kasnije, opet na Peščenici, na Klinčeku, smo se sretali nevjerojatno sa kakvim Milanom, sa koliko snage, u kakvoj formi, sa koliko znanja, okupljao je oko sebe klince, trenirao ih, učio, poslije bi sjeli i pričali o generaciji 67. o kupu velesarskih gradova, o generaciji 82. o mlinkim dečkima i o današnjem Dinamu kojeg je volio beskrajno. Bio je jedan od najvećih. Ja bih molio predsjednika Građanskog nogometnog kluba Dinamo, gospodina Mirka Barišića,
da kaže nekoliko riječi. Poštovani prijatelji, poštovana obitelj Rora, gospođo Marijana, Bojana, Andrej, Mihovil, evo ga, sudbina je takva da smo se sastali danas nedugo ispratiši našeg Zambija i danas ispraćamo našeg Krasnodara Roru. Na komemoraciji slavenom Zambati 10. studenog prisjećajući se svojih suigrača i prijatelja iz slavne generacije 1967. izrekao je rečenicu: siguran sam da će naš Zambi zajedno s njima sada pronaći neku livadu na kojoj će zaigrati na dva mala gola. Tako se Krasnodar Rora emotivnom govoru na ovom mjestu oprostio od svog suigrača i kapetana slavena Zambate. Nažalost, dragi Kraso, i ti ćeš zaigrati na ta dva mala gola sa svojim prijateljima i suigračima. Iznenadila nas je vijest u četvrtak 12. studenog u ranim jutarnjim satima da je preminulo Krasnodar Rora. Pamtit ćemo ga kao jednog od najvećih igrača Dinama, popularno lijevo krilo, koje je 10 godina proveo noseći plavi dres, upisao 459 utakmica i zabio 90 golova. Osvajanje Kupa Veresajanskih gradova 1967 do sada je najveći uspjeh u povijesti Dinama. Rora je bio jedan od motora na putu prema tom uspjehu koji je prerastao u Kup UEFA i današnju Evropsku ligu. U razgovoru uvijek mi je govorio da se premalo ističe i pridaje pažnje pobjedama velikih klubova koje je Dinamo na svom evropskom putu porazio, došavši do trijumfa osvajanja pokala Kupa Veresajanskih gradova. To se prije svega odnosi na utakmicu Eintracht Frankfurt, kada je Dinamo izbacio Istok u čuvenoj revanš utakmici u Zagrebu. Tu spada i pobjeda na čuvenim Juventusom iz Torina, da kako kao finalna utakmica protiv Lica 2-0 u Zagrebu i 0-0 u Licu. Na svim tim utakmicama Krasnodar Rora igrao je za vječno pamćenje. Tandem Rora Zambata nezaboravan je u povijesti našeg kluba, a Rora i Stjepan Lanza bili su najbolji dribleri posljednji stručnjaka. Rođen 1965. na Visu, odrastao u Šibeniku, a najbolje godine života proveo u Zagrebu. Smatrao se ponosnim Dalmatincem i Zagrebčaninom. To je više puta isticao. U Dinamo je došao 1964. godine u organizaciji poznatog direktora kluba gospodina Ota Hoffmana i popularnog Dinamovog igrača Franje Marevelfla. Dresa broj 11 naslijedio od popularnih igrača Božidara Senčara, Aleksandra Benka, Dionizija Bate Bornića, Ilijasa Pašića i Tomislava Kneza. 10 godina s uspjehom i ponosom nosio taj dres. Radio je i trenirao s poznatim trenerima kao što su Milan Antolković, Ivan Oskar Jasnišek, Branko Zebec, Ivica Horvat, Zlatko Čekovski, Dražan Jerković, Stjepan Bobek i Domagoj Kapetanović. Nakon 10 godina provedenih u Maksimiru prešao u belgijski Standard, a poslije u francuski Nancy. U Nancyju je igrao sa poznatim čuvenim igračom Michelom Platinije. Poznata je čuvena izraka ili rečenica Michela Platinija: ne bih postao onakav igrač da nakon treninga nisam ostao dodatno raditi sa Rorom. To puno znači. Krasnodar Rora jedan je od simbola naraštaja 1967. Svojevrsni glasnogovornik svoje generacije, kohezijski faktor svih generacija Dinama, zaljubljenik u plavu boju i u svoj Dinamo. Bio je veliki športaš i častan čovjek. Ponosni smo na Krasnodara Roru i neka mu je vječna slava i hvala. Hvala gospodine predsjedniče. Sada bih zamolio gospodina Zorislava Srebića da kaže nekoliko riječi u ime Hrvatskog nogometnog saveza.
poštovane obitelji, predstavnici Dinama, sudionici ove komemoracije i svi ostali, a tako ih je na tisuće koji nemaju prilike sudjelovati ni na ovom skupu, ni na dobro poznati razlog, ali ne na sprovodu, pa dopustite da prije svega izrazim jednu duboku sućut u ime najveće sportske organizacije u Hrvatskoj, u ime Hrvatskog nogometa, koje predvodi Hrvatski nogometni savez na čelu sa predsjednikom Davorom Šukerom, u ime izbornika i svih sudionika A reprezentacije, isto tako izbornika i svih sudionika reprezentacije U21, za jednog nogometnog velikana koji je ostavio duboki i trajni trag u hrvatskom športu, a posebno u hrvatskom nogometu. Kao što je poznato, nogomet čini 55% ukupnih športskih aktivnosti u Hrvatskoj i na to svi zajedno smo jako ponosni, a i također smo jako ponosni da je i naš član bio i ostao je naš dragi i uvaženi kolega Krasnodar. Nogomet Hrvatske, odnosno njegove reprezentacije, učinile su i veliku promidžbu na popularizaciji u Europi i u čitavom ostalom dijelu svijeta, ne samo hrvatskog športa i nogometa, nego i naše lijepe domovine Republike Hrvatske. A naš Raša je kroz klub, kroz reprezentaciju dao veliki doprinos i ostao kao jedno od najsvjetlijih imena naše nogometne i opće povijesti. O aktivnostima kao igrača smo dosta čuli kroz sliku, kroz riječi gospodina predsjednika, kroz sve ostale medijske izvještaje o jednom sjajnom igraču koji je počeo svoju nogometnu karijeru, naravno kao i mnogi, da ne kažem, svi mladići još u dječju uzrastnoj dobi u Šibeniku, a tamo je djelovao jedan izuzetan trener, specijalista za rad sa mladima, gospodin Stojo Mileta, pa onda nije ni čudo da je on izrastao u jednog ovakvog nogometnog velikana i klasnog igrača. Osim kao igrač, što je ostavio duboki trag igrajući za Dinamo, čini mi se da postoji jedan podatak da je dao i 102 gola, ako se uzme u obzir svi njegovi nastupi u službeni i u ostalim, naravno, utakmicama. Kao igrač bio je izuzetno brz, bio je izuzetan tehničar, imao je jednu sjajnu lijevu nogu koja je bila uzalita ne samo igračima s kojima je igrao, ostvarajući kao član najveći klubski uspjeh, ne samo Dinamo, nego i hrvatskog nogometa. Krasno je također igrao i za mlađe reprezentacije Hrvatske. Nažalost, nije imao priliku igrati za Seminsku, jer u to vrijeme reprezentacija nije djelovala, a njegova reprezentativna karijera za Hrvatsku počela je 63. na 64. na jednoj pripremnoj utakmici u Požegi, na jednoj selekcijskoj utakmici, gdje se odmah istakao i ondašnji izbornici su ga uvrstili u najbolju reprezentaciju koja je postigla visoki uspjeh, to jest u ondašnjem natjecanju Republika, prvo mjesto, što je ostalo naravno i ostaje zabilježeno u analima hrvatskog nogometa. To ti više što se zna da u svojoj povijesti je Hrvatski nogometni savez uvijek preferirao rad sa mlađim uzrastima u klubovima, pa kroz selekcije na razini Hrvatske i onda naravno uspostavljavajući igrače da igraju za svoje klubove, odnosno da igraju za različite reprezentacije Hrvatske. Krasnodar kao trener, možda je to manje poznato, zna se kao aktivan trener gdje je sve djelovao i u kojim klubovima, ali bio je i potpredsjednik trenerske organizacije Hrvatske gdje je također igrao zapad i odigrao
zapaženu ulogu, dajući sav svoj ukupni nogometni entuzijazam i u tom svom životnom razdoblju, da bi naravno uspjesi hrvatskog nogometa bili što veći. Radio je u više klubova, a bio je naravno ne samo u školi Dinama, koja je osnovana 1967. dakle u godini najvećeg uspjeha, i ovo je prilika da zahvalim gospodinu predsjedniku Barišiću što je dao direktnu pomoć kao potpredsjednik kluba i podršku te godine 27.12. odlukom izvršnog odbora Dinamo osnovana i nogometna škola poznata pod nazivom Hitrec Kacija. Naš uvaženi kolega Krasner bio je i sportski djelatnik, bio je i društveni djelatnik, radio je i kao novinar, bio je zapažen, vrlo zapažen u svojim kvalitetnim člancima, što je samo pokazalo njegovu široku dimenziju, ne samo u nogometnom smislu, nego u jednom širem smislu riječi. U odnosu na trenerski dio imali smo i jedno zajedničko nadmetanje. Bilo je to 27. svibnja 87. godine, dakle godina univerzijade, polufinale prvenstva Hrvatske, za kojeg se išlo u finale i onda iza toga pobjednik je išao u drugu saveznu jugoslavensku ligu. Ali sad nije bitan rezultat tih dvije utakmice. Jedna utakmica je bila u Brodu, Brsk, protiv Keramike. Naš Krasa je bio trener u Keramici, pardon, u Brsku, ja sam bio u Keramici. Ali po čemu je ta utakmica poznata? Poznata je i ostaće zabilježena kao rekordna posjeta, cirka 12.000 gledatelja, a nemojmo zaboraviti da je posle Jugokeramika, odnosno Inter, ušao u prvu hrvatsku nogometnu ligu, gdje su došli velikani hrvatskog nogometa i Hajduk i Dinamo i Rijeka i ostali, i nije taj ni blizu rekord oboren, ostalo je u tom dijelu na 9.000 ljudi u odnosu na onih 12 u utakmici spomenuti Jugokeramika i Brsk, a Kras se odlično vodio momčad Brska. U ovom zadnjem dijelu još bi naglasio da se svuda isticao kao vrlo korektan suradnik, bez obzira kao igrač, kao sportski djelatnik, kao trener, i da je nama svima služio ne samo kao nogometni uzor, nego i kao opće ljudska vrijednost, na što smo svi zajedno i obitelj ponovno, posebno možete biti na to ponosni. Svi zajedno, ali i on, kao dio naše velike obitelji, doživjeli smo i dan povratka reprezentacije Hrvatske sa svjetskog prvenstva u Rusiji. To je točno bilo 16. srpnja 18. godine, jeli, kad je pučanstvo Hrvatske priredilo svojoj reprezentaciji jedan veličanstveni i nezaboravni doček i na taj način izrazilo svoj pogled na hrvatski nogomet, a naš Krasnodar je bio jedan od posebno istaknutih članova te naše velike nogometne obitelji. Danas smo svi tužni, duboko tužni, i još jedan put izražavam sućut u ime naše ogromne nogometne obitelji, ali smo i ponosni što smo imali takvog člana i što smo imali takvog prijatelja. Kraso, počivaj u miru. Zahvaljujem gospodinu Barišiću i Srebriću. Ovu godinu sasvim sigurno nećemo pamtiti po dobru. Zahvaljujem svima koji su došli danas na komemoraciju, svima onima koji prate komemoraciju na YouTube-u. Poštovana obitelji, u ime velike Dinamove obitelji, moje osobno ime, izražavam najdublju sućut. Posljednji ispraćaj Krasnodara Rorebić u 12 sati i 40 minuta na Zagrebačkom krematoriju. Hvala vam najviše.